Dobar večer svima, evo održali smo redovitu sjednicu predsjedništva i kluba. Najvažnije teme naravno su bile vezane za ovu tragičnu nesreću koju je sudjelovao bivši ministar obrane Mario Banožić. Još jednom smo izrazili sućut obitelji Šarić, jučer je ovaj Hrvatske demokratske zajednice na sprovodu bio nazočan gradonačelnik Vinkovaca, gospodin Ivan Bosančić. Što se tiče zdravstvenog stanja Marija Banožića, nadamo se da se ono stabilizira i da će biti bolje u sljedećim danima u posttraumatskog oporavka i nakon zadobivnih teških tjelesnih ozljeda u subotu. Također smo rekapitulirali jučerašnju odluku predsjedništva stranke o podršci mom prijedlogu za novog ministra obrane i potpredsjednika vlade, dakle Ivana Anušića, o tome smo izvijestili jučer. Danas je ta potpora nakon jučerašnje telefonske potvrđene na sjednici parlamentarne većine i sutra ćemo u 13 sati biti na odboru za obranu gdje će i gospodin Anušić predstaviti i sebe i temeljne ideje za rad u preostalom dijelu mandata ove naše vlade. Referirali smo se na sve ovo što je bilo prošlog tjedna, od aktualnog prijepodneva, izvješća o europskim vijećima, europskoj političkoj suradnji, prijedloga proračuna, izvješća Europske komisije i preporuke za otvaranje pregovora sa Bosnom i Hercegovinom preko niza aktivnosti od izdavanja trezorskih zapisa po prvi puta nakon narodne obveznice otvorenih za građane sa prinosom od 3,75% na godišnjoj razini, plus pravilnik koji donosi ministar financija o neoporezivim primicima, dakle dodatna šansa za poslodavce da isplate neoporezive primitke svojim zaposlenicima s maksimalnim iznosom od 3020 eura. Jednako tako smo izrazili zadovoljstvo izvješćem jedne od tri svjetske agencije za kreditni rejting. Ovaj put je bila riječ o Moody'su, koja je nakon Fitcha i Standard & Poor'sa također potvrdila do sada najviši investicijski kreditni rejting Hrvatske i izglede iz pozitivnih promijenila iz stabilnih promijenila u pozitivne, što je također jako dobro i vjerujemo da ćemo, ako nastavimo sa ovim trendom i rasta BDP-a i odgovoru u stranjenim javnim financijama, smanjenja udjela javnog duga u BDP-u, kvalitetne apsorpcije sredstava iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti i provođenja reformi i jačanja naših institucija doći u poziciju da i sljedeća izvješća ovih agencija budu još pozitivnije, pa da se konačno i u vezi sa Hrvatskom pojavi ono čudno slovo A, odnosno zaista među onim zemljama koje će uskoro zaslužiti i članstvo u OECD-u, tamo je sada ministar Bilić radno na daljim aktivnostima u vezi pregovora sa OECD-om. Govorili smo o danima hrvatskog turizma u Rovinju, o sastanku jučer u Daruvaru povodom otvaranja novog veteranskog centra.